Ratni brod Kraljevske mornarice vredan više miliona evra udario je u četvrtak u drugi visokotehnološki britanski borbeni brod u luci u Bahreinu. Na snimku se vidi kako se brod Kraljevske mornarice Chidingfold zabija u drugi minolovac HMS Bangor tokom misije u Persijskom zalivu. Izvori britanskih medija su naveli da nijedan član posade nije povređen u sramotnom pomorskom incidentu i da se još utvrđuje kolika je šteta na oba broda. Pokrenuta je i istraga najvišeg nivoa. Svesni smo incidenta u vezi dva lovca na mine u Bahreinu. U ovom incidentu nema žrtava i bilo bi neprikladno dalje da komentarisanje dok je istraga u toku, rekao je portparol Kraljevske mornarice za Mirror. Incident se dogodio u trenutku kada je Britanija sve više uključena u borbu na otvorenom moru protiv rastuće pretnje od napada koje podržava Iran, prenose agencije i kurir RS.